Nedostojno primanje tijela i krvi Kristove težak je grijeh koji se naziva svetogrđe. Činimo ga onda kada presveto tijelo ili krv Kristovu primamo u stanju teškoga ili smrtnoga grijeha. Ipak, zna se dogoditi da grijeh ponekad iz raznih razloga zaboravimo te se pričestimo. Da bi težak grijeh bio grijeh, u ovom slučaju svetogrđe, trebaju biti ispunjena 3 uvjeta. Čin mora biti svjestan, slobodan i prekršaj neke Božje zapovjedi. U ovom slučaju nedostaje uvjet svjesnosti, te samim time težina grijeha biva umanjena. Nije time grijeh nestao, ali je osobna krivnja za njega umanjena. Naravno da treba i ovaj grijeh spomenuti i ispovjediti na sljedećoj svetoj ispovjedi. Bilo bi potpuno drugačije kada bi čovjek, svjestan da je učinio težak ili smrtni grijeh, namjerno otišao primiti svetu pričest. Ipak, najbolje bi bilo da svaki čovjek kada učini bilo koji težak ili smrtni grijeh, čim prije ode na svetu ispovjed, pomiri se s Bogom i crkvom, te tako nikada neće morati misliti je li u stanju milosti za primiti svetu pričest. Samim time, sebi najviše pomaže da se tih grijeha oslobodi, jer nema za našu dušu boljeg lijeka od milosti Božje koju primamo preko sakramenata. Isto tako je potrebno, kako kaže sveti Pavao, prije primanja tijela i krvi Kristove ispitati samoga sebe i vidjeti jesam li dostojan za primiti toliki dar. Svaki onaj koji nedostojno blaguje tu ljubav s oltara, sam svoju osudu jede ili pije. Tako nam stoji u Svetom pismu. Zato bi valjalo uvijek biti pažljiv prema tom presvetom tajstvu naše vjere, ali i paziti na čistoću svoje duše, kako bismo uvijek bili pripravni primiti svetu pričest.